Gospodine Đukanoviću, otvaram raspravu po ovoj tački dnevnog reda. Gospodin Blažević Mesud. Pa meni je žao što vam prijatelj Đukanović, moram reći da mi ne možemo prihvatiti ovaj izvještaj, ne radi toga što izvještaj je slab, nego izvještaj je da pače dobro napravljen i gospodin Đukanović je lijepo to obrazložio sve, ali ima jedna stavka preko koje mi ne možemo prijeći nikako, a to je da u inspekcijama nema niti jednog povratnika, niti jednog Bošnjaka. Ko ima? Dobro, jedan od ranije, vjerojatno. Povratnika, najvjerojatnije da nema. Ali nema veze, mislim da povratnika nema niti jednog, a o tome se može diskutovati ko je i šta je. O tome ne bi ni ulazio kako se ko deklariše i piše. Mogu samo da kažem da to je jedini razlog rad čega mi ne možemo prihvatiti dok god ne stekne se jedno povjerenje. Vjerujte, ove informacije što smo imali prije par tačaka o broju i strukturi privrednih subjekata, dosta su povezane s ovim. Vjerujte da bi bilo veći broj privrednih organizacija, da ima veći broj povratnika, Bošnjaka u inspekcijama. Često puta ne vezim na ljude koji pitaju me imali u inspekcijama i gdje da rade Bošnjaci, koliko ja znam, rekao ne znam, povratnici, ne znam, i vjerujem više da i nema, jer bi bio upoznat. Ljudi kažu, pa kako će mi ulagati, doće mi sutra inspektor pa mi traži ovo, pa ja kažem, nije, ljudi rade pošteno, kaže, ja ipak ne smijem to. I ovo je jedna stavka da zna se u buduće kako da ulazi kapital u našu opštinu. To su sitni segmenti, na sitnim segmentima mi kapital naš možemo podizati i otvarati radna mjesta. Prema tome, ne bi dugo duljio i pričao o ome, ovo su samo osnovni razlozi zbog čega ne možemo prihvatiti i da kažemo još jednom, mi smo nezadovoljni upravo rad toga, zbog čega se ne može imati povjerenje u jednog Bošnjaka, u jednog povratnika da može raditi u nekoj inspekciji. Hvala vam i nadam se da će poslije u dogledno vrijeme da će i ti ljudi moći raditi ravnopravno sa ostalim kolegama Srbima u inspekcijama. Hvala našim. Gospodine Blažević, čađa gospodin Lajić. Krivi navod. Krivi navod se odnosi, znači, ja vjerujem da je gospodin Blažević po ovu informaciju pročitao, ali od ovoj informaciji stoji da je gospođa Naida radila u decembru, znači samo mjesec, vjerovatno je primljena na posao u novembru, znači nema kontrola ni u januaru, februaru, martu, aprilu, maju, junu, julu, august, septembru, oktobru, ni novembru. Znači da je posljednji primljen, da je primljen, kako se zove, iz reda Bošnjaka, u decembru, mjesecu, kako se zove. Znači, krivi navodi u tom da se zlopotrebljava primanjem. Vjerovatno je gospođa se javila na konkurs, zadovoljavala uslove i primljena kao ovaj inspektor. Primljena je i radila je samo decembar, vidi se iz izvješta, iz informacije. Samo od decembra radi, znači. Znači ona je posljednja primljena u kako se zove, u inspekcijski rad. Hvala gospodine Lajiću. Gospodin Blažević, replika. Nažalost, ovo je krivi navod. Ponovo, gospođa nije povratnik. I jako bitno, mi pričamo o implementaciji, o članu 3 zakona o lokalnoj upravi i samoupravi, o zapošljavanju povratnika, a ne zapošljavamo povratnike nego oni koji su bili tu cijelo vrijeme, da li je, i kako se ona deklariše i to, ja ne ulazim u to i nemojte trpati to da je ona povratnik, ona nije povratnik. Hvala gospodin Blažević, gospodin Klajić, replika. Molim, malo nije, još Lajić jednu repliku. Kaže da povratnik će izbjetiti se, mi neće još nikako naredi, kaže Brane. A mi smo prijedančani, koliko se ja sjećam. Gospodine Blažić, Gospodine Blažević, ova administrativna služba ima jedan, kako se zove, lijep projekat za opštinu Prijedor koji zove Prijedorčan. I
ja se divim administrativnoj službi u tom segmentu što neće više da dijeli prijedočane na domicilne, izbjeglice, povratnike i tome slično. A vi sad u svojoj diskusiji bošnjački narod dijelite na povratnike i ostali. Mislim da niste korektni što se tiče toga, te stvari. Žena dolazi iz reda bošnjaka, zaposlena je, korektno je, kako se zove, radi vjerovatno svoj posao, u to ne zalazim. I otkud vam tvrdnja sad, povratnik, nije povratnik, žena je bošnjak i kao takva je zaposlena, ne vjerovatno zbog toga, nego zbog svojih kvaliteta i zato što je zadovoljavala konkurs javni, otvoren za radno mjesto. Hvala gospodine Lajić, još jedna replika gospodin Blažević, pa više nema, a onda iza njega replicira. Ja stvarno moram reći vam, uvaženom kolegu, da mi znamo dobro ko je povratnik, a ja znam dobro da smo i prijedočani. I ja sam pravi prijedočan i ako Bog da, bit ćemo svi tako skupa pravi prijedočan, nemojmo u to ulaziti. Vi znate da je povratnička populacija što se tiče zaposlenja najugroženija i možete pričati koliko vas, evo kaže čovjek, kako će mi dobiti posao koji smo tu, a sve uzeli. Znači, vi ne morate nikad više povratnici dobiti ništa. Hvala gospodine Blaževiću, gospodin Stojić. Nije korektno. Gospodin Stojić, replika. Ja bih samo rekao jedan primjer, ovo što naš Blažević kaže, kako su ugroženi u Prijedoru, a toliki je povratak, a zamislite onda kako su ugroženi u Pritoci kod Bihaća gdje sam ja živio, gdje ima 6 porodica od 600 porodica, a u Bihaću od 17.000 pa možda ima 100-njak ili ni 100-njak. Ja vas molim, ja sam da, da kažem, ovaj, sve u redu, istina, replika, zato je replika, nije. Znači, nije to tako što vi, Blažević, kažete, drugačiji su odnosi. Gospodin Blaž, nemate više prava, imali ste dvije replike. Pročitajte poslovnik. Imali ste dvije replike. Ima pravo, prozvan sam, kao Blažević, prozvan sam, čim je odbornik prozvan, koji meni ima pravo. Pročitajte. Pročitala sam, nego mislim po ovoj tački dnevnog reda, po jednom, po... Izvolite, kažete, svako ste vaše ime spomenulo. Gospodin Blažević, ja ga se spomenulo. Ja vam, kolegi, kažem, slažem se da nisu tamo zastupljeni. Znači, ovo što ste njega slažem se. Pa njemu odgovaram. Ali tamo je 6 se vratilo. A ovdje ne hilja. A što se oni nisu vratili? Pa vi vjerojatno više volite živjeti u Prijedoru nego tamo gdje živjeti. To je vaš problem. I to je vaša stvar. Ali na 6 ljudi ili na toliko hiljada ljudi onda moramo voditi računa. Hvala, da se ne može to poreći. Hvala gospodin Blažević, vraćamo se na tačku dnevnog reda. Gospodin Forić, diskusija.